Dobar dan, dragi slušatelji, i dobrodošli u prvu epizodu prve radijske emisije osnovne škole Alojzije Stepinca U prošlosti izumitelja. Danas ćemo vam, Leda i ja, pričati o tome kako je Slavoljub Penkala došao do svojih neizostavnih izuma i kako se probio u svijet znanosti. Pa, Leda, možeš li mi reći nešto o njemu? Naravno da mogu. Hrvatski izumitelj poljskog podrijetla, a rođen u Slovačkoj 1871. godine. Zaslužan za čak 80-tak izuma koji su se svakodnevno koristili i olakšali svakodnevicu. Bio je jedan od najznačajnijih izumitelja s početka 20. stoljeća. Ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijelom svijetu. Frida, znaš li mi reći neki od njegovih izuma? Znam. Jedan od njegovih poznatijih izuma je semafor. On ga je osmislio i izradio 1903. godine. Znaš, tih godina kućanstva nisu imala centralno grijanje kao što ih danas imaju. Najčešće su pomoću kamina grijao dnevni boravak. Molim? Pa što je bilo s ostalim sobama? Ostale sobe nisu bile grijane. Bile su hladne i kada bi ljudi išli spavati, bilo bi im jako hladno. Pa kako su mogli tako preživjeti? Nije im bilo druge, sve dok Penkala nije osmislio termofor. A kako taj termofor funkcionirao? U njega bi ti se stavila vruća voda. Tako napunjenom vrućom vodom, termofor bi ljudi stavili ispod pokrivača, u krevet, kako im ne bi bilo hladno. Čak ga ljudi danas koriste. Najčešće pri ublažavanju nekih bolova, poput križobolje. Inače, ako nisi znala, grijanjem se olakšava bol. A, Leda, znaš li mi ti reći neki od njegovih izuma? Pa znam. Mehanička olovka je jedna od njegovih izuma. Osmišljena 1906. godine. Pa svi znamo čemu služi i koliko nam je olakšala svakodnevicu. Ali ono što ne znate je da je to bila prva mehanička olovka na svijetu. Ili da je prva narudžba iznosila 100.000 olovaka. Wow, Leda, to je jako velika brojka. E, a sad ću se tamo nadovezati sa izumom Naliv Pero, koja je osmišljena 1907. godine. Kod tog izuma bitno je naglasiti da dolazi s čvrstom tintom. To je bilo zapravo poprilično bitno, jer ljudi više nisu morali nositi bočicu tinte sa sobom. A gdje se ta tinta nalazila? Tinta se nalazila unutar samog nalivpera. A što bi se dogodilo kad bi se ta tinta potrošila? Kada bi se tinta potrošila, spremnik bi se logično zamijenio. A Leda, čuo sam za neki izum. Knipsa. Da, točno to. Možeš li mi reći nešto o tome? Ne mogu. Knipsa je mali metalni dio olovke koja je služila kako bi se olovka lakše zakačila za čep, hlače ili košulje. Ljudi je više ne bi gubili. Nama je knipsa puno poznatija u plastičnom obliku, koju često znamo nervozno, a nesvjesno lomiti kada premećemo olovku po rukama. A probaj pogoditi sljedeći izum. Možda termos boca? Ne, nije. Nešto veće. Možda prašak za rublje? Ne, nešto puno veće. Nešto što je zrakoplov. Konstruirao je i proizveo prvi zrakoplov u Hrvatskoj. Naravno, vrlo uspješno je i poletio. Ali Frida, Penkala nije bio pilot. Pa koga je onda, ko je onda poletio? Prvi pilot je bio Dragutin Novak. Kakve on veze ima s Penkalom? Baš nikakve. Ali vrijedi znati tko je bio prvi hrvatski pilot. Zar ne? Da, naravno. A sad ću ti ispričati malo pomalo smiješnu priču koju 100% nisi čula. Naime, Penkalova kćer Tea uopće nije voljela prati zube. I uvijek kad bi došlo vrijeme za pranje zubi, ona bi se sakrivala ispod kreveta, ispod stola, ispod kauča. I to je Penkali toliko išlo na živce da je morao poduzeti nešto u vezi toga. Pa je izmislio mehaničku rotirajuću četkicu za zube. Za sve one koji su lijeni četkati ili one koji žele bolju oralnu higijenu, to je nova četkica za zube. Na veliku žalost,
protopip su mogli koristiti samo njegova djeca, a proizvodnja nikada nije zaživjela. Šteta, a samo zamislite kako bi danas izgledale električne četkice da su se već tada počele proizvoditi. Frida, a koristiš li ti tu rotirajuću četkicu za zube? Koristim, a ti? Ne, ja ne koristim, pa ja bar ne spadam po tu lijenu skupinu. A jesi li kad čula za termos bocu? Ne. Termos boca? Mislim da je to logičan nastavak izuma termofora. Kava ili čaj ostaju duže vrući. A Frida, možeš li mi nešto reći onome, kako se zove, nešto sa E, ne znam, ne mogu se sjetiti kako se zove. Misliš ebonit? E, baš to. Ebonit. Sama riječ nam baš ništa ne znači. A ako kažemo da je masa, znači nam još manje. No, ebonit je masa od koje su se pravile gramofonske ploče. To je bio vrlo važan trenutak za glazbenu industriju. Mogli su prodavati svoju glazbu i ljudi su je kod kuće mogli slušati kad god su htjeli. A što bi se dogodilo kada se ta gramofonska igla istrošila, pa tada više ne bi svirala muzika? E, pa penkala je i nije se tu zaustavio i patentirao je gramofonsku iglu produljenog vijeka trajanja. Također, usavršio je zvučnik čime je smanjio šumove i zvukovi su bili bolje kvalitete. Ako ćemo biti iskreni, nitko ne želi čuti šumove kada sluša glazbu, a za njegov uspjeh su čak saznale austro-ugarske vojne vlasti, te je penkala u oči Prvog svjetskog rata poslan u London kako bi dodatno proučio tamošnju radiotehniku. Molim? Rezultat toga bio je prvi prislušni uređaj nazvan penkala. Pa naravno, a kako drugačije? A Frida, sad ću ti ispričati kako je nastao jedan mali izum, ali ne manje vrijedan. Prašak za rublje. S obzirom da je bio inženjer kemije, ne čudi podatak da je pronašao način kako lakše ukloniti masne, mrlje i ostale nečistoće s odjeće. O popularnosti izuma ne treba trošiti previše riječi, kada ga još uvijek koristimo i neizostavni je dio svakog kućanstva. Slažem se, Leda, ali sad da ne nabrajamo sve njegove izume, smatramo da su ovo najpoznatiji i najzanimljiviji. Penkala je umro u Zagrebu 1922. godine i do svoje smrti nastojao je da se njegovi izumi počne proizvoditi i time dobiju uporabnu vrijednost. Osnovao je nekoliko poduzeća. Na primjer, 1908. godine uza partnera dobiva poduzeće Edison Bell i poduzeće se naziva Edison Bell Penkala i proizvode gramofonske ploče. Čekaj malo, je li to onaj Edison na kojeg mislim da je? Da, to ti je to poznato prezime Edison. Stoji za onog Edisona, velikog Teslinog rivala, a Bell za izumitelja telefona. Toliko je Penkala bio poznat i cijenjen. Najveći su htjeli surađivati s njime. S braćom Moster otvara tvornicu mehaničkih olovka Penkala Master & Co. u Zagrebu. Odmah je postala jedna od najvećih tvornica pisaćeg pribora u svijetu. Iz tog razloga naziv Penkala se i dalje rabi u mnogim državama za pisaljke te vrste. I s time smo došli do kraja prve epizode emisije U prošlosti izumitelja. Nadamo se da ste nešto naučili i da ste uživali slušajući, kao što smo mi uživali radeći ovu epizodu. Do iduće epizode i drugog izumitelja lijepo vas pozdravljaju vaše redateljice, koje su ujedno i autorice, snimateljice, montažerke i urednice ove radio emisije. Leda Klisurić i Frida Sremić. A sve je nastalo pod budnim okom našeg mentora, učitelja Luke Gracina. Doviđenja svima!